Cijenjeni slušatelji, još jednom dobar vam dan, dobrodošli u današnji Radio Sinjak, dobar dan i dobrodošlicu želim i načelniku općine Donji Kraljevec, gospodinu Miljenku Horvatu. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, dobro vas našli i lijep pozdrav. Eto, blagdanske dane su za nama, kako ste ih proveli? Kao blagdanske dane, ali uz malo više prolaska kroz općinu i kroz događaje koje su se dešavali u općini, imali smo lijepe događaje kao skupljenje jajeta od djece, pa u stvari to je pronalaženje uskrsnih jajeta, pisanica. U recimo Donjem Postakovcu i u Palinovcu, to je stvarno lijepi događaj gdje se okupi na desetine djece i traže to između trave klupi. To je lijepo vidjeti. Ali imali smo i ostali događaje, tako da je evo Uskrs lijepo proveo, uglavnom uz familiju i uz domaći užitak. Da, mogli ste konačno biti malo sa svojom obitelji pri miru, rekli bismo. Pa, recimo. I onda kreće odmah novi radni tjedan, proljeće je aktivno, sunčano, vruće odmah. Jesu vrući radovi, najaktualnije je vjerojatno u Hodošanu na gradilištu dječjeg vrtića. Pa da, to je najaktualnije u stvari što nam se dešava ovog momenta u općini, mada ima i dosta drugih stvari koje nam paralelno idu sa time, ali u Hodošanu je vrtić, evo, tako reći, pod krovom. Radi se fasada, stolarije unutra, počeli su se unutarnji radovi raditi i mislim da ide dobrim tempom da se završi onim rokovima koje smo predvidjeli, to je kraj 6. mjeseca. Rješavaju se puno problema, nastaje kod građevine tako velike koje se paralelno moraju rješavati i to nam dosta dozima vrijeme. Evo, danas je srijeda, nažalost, imao sam osjećaj da je tek utorak, vrijeme jednostavno nestaje. Da, znači radovi idu svojim tijekom, vanjsko uređenje, unutarnje uređenje, tu se planiraju još projekti koji će donijeti novce, kako to stoji? A gledajte, vanjsko uređenje ovog momenta počelo se i ograta već polako betonirati, poslagivati, a onda poslije toga smo dobili novce za vanjska igrala, za jedno lijepo igralište, što ćemo napraviti, evo javni natječaj moramo napraviti i to će krenuti negdje, ja računam, krajem 6. mjeseca, 7. mjeseca, za to vrijeme mora biti trava na dvorištu, mora biti uređeni vrtić, mora biti dio opreme već preseljen iz starog vrtića u novi vrtić i istovremeno moramo napraviti javnu nabavu za kuhinju koju moramo kompletno opremiti. Znači, posla ima puno, vremena ima uvijek malo, pa vjerujemo da će biti sve na zadovoljstvo svih onih koji koriste vrtića. Da, to je istina. Posla puno, vremena jako skučeno ili malo, a s obzirom na broj papira koji nam raste svakog trenutka, jednostavno smo svi usajtnuti da to napravimo. Kad smo već krenuli od Hodošana, onda da istaknemo još što ima aktualno ovog proljeća baš u naselju Hodošan. Pa gledajte, u Hodošanu smo mi kandidirali još jedan projekt koji je otišao pred 3-4 dana, to je uređenje centralnog parka, parka branitelja ili parka, ja bih kazao, žrtava rata prije, jer imamo i drugi spomenik kraj njega i to ćemo ga potpuno urediti ako dobijemo novce, ako ne dobijemo novce djelomično ćemo ga srediti. Tu nam ostaje pitanje doma koji, nažalost, evo, mjesni odbor ne rješava, mada je obećano da će biti u prvom mjesecu riješena imovinska pravna situacija. Kako ćemo to riješiti, vidjet ćemo, ali bez obzira sve mi moramo krenuti taj objekt i tu okolicu srediti, dovesti u funkciju i napraviti jedno lijepo mjesto okupljenja za ljude. Evo, osvijetlili ste zebru u Hodošanu, to je za sigurnost u prometu. Posvijetlili smo zebru u prometu, imali smo osvijetljeno zebru Donjeg Kralja, evo sad je bilo baš, došli smo na popravak ljudi i kazali su da nam je specijalni teret udario znak i slomio rasvjetu na pješačkom prijelazu, mi nismo niti znali. Sad tražimo evo ekspertizu toga da vidimo da li je stvarno specijalni teret, najvjerojatnije kad je potrgani znak i to ta rasvjeta zebre. Nadam se da se to neće i Hodošan desiti jer oni su svi na istoj visini i svi bi morali znati koji dobije specijalni teret i dopuštenje i od žuca i od nas na koje visine trebaju voziti. Do Hodošana je Donji Hrašćan, tu se govori o centru za boravak starijih osoba, što se još radi u Donjem Hrašćanu ovog proljeća. Evo, nažalost, u Donjem Hrašćanu još uvijek se samo govori o tom centru.
Tu je najviše aktivnosti, u stvari nosi nogometni klub i ribičko društvo, ima i udruga žena i te aktivnosti mi pratimo i probamo im pomoći u njihovom dijelu da naprave što mogu. A što se općine tiče, čim ćemo imati mogućnost za kandidiranje, za dobijanje nečega takoga, mi ćemo kandidirati na europske fondove da i taj projekt pokrenemo iz mrtve točke. Idemo onda i do Palinovca, tamo je uvijek aktivno. Tamo su sve udruge aktivne, brojne. Pa brojne 4 udruge su, ali su svi stanovnici aktivni, svi su stanovnici najljepše, što svi stanovnici sudjeluju svim udrugama, tako reći. I radi se o tome da tu imamo stvarno, evo, počeli smo idejni projekt raditi, skicu smo jedan dan imali za novi vatrogasni dom, što bi trebali kandidirati na neki EU fondove koji bi trebali od 8. mjeseca krenuti. To bi bilo proširenje u stvari starog društvenog doma, sređivanje društvenog doma kompletno, privođenje funkcije za vatrogastvo, ali za sve ljude. I to bi bio taj novi vatrogasni dom, s time da bi vam stari vatrogasni dom ostao vatrogascima za neke druge potrebe. To je jedna od tih stvari. Evo, sad smo dogovorili baš s vatrogasnim društvom da se nogometno igralište oni preuzmu na održavanje. Mi ćemo koliko god možemo s vlastitim snagama i kositi i održavati, ali onaj dio da košnje da bude baš nogometno igralište, vatrogasci će to obaviti za svoje potrebe, tu će održavati takmičenje. Evo, ima jedno lijepo takmičenje predviđeno za dane općine koje će se održati u 5. mjesecu, negdje oko 18.5. ja mislim da će imati, i onda im treba ipak lijepo sređeno igralište, održavani travnjak. Mislim da to naši komunalna grupa ne stigne, imamo strašno puno zelenih površina, oni tjedno kose, ali ovo bi možda trebalo dva puta. Evo, sad je baš dogovoreno da će to oni obavljati i rješavati sami. Kakve li to složno, braća kuću grade, da. Oni su baš složni. Donji Pustakovec, eto, osim ove aktivnosti u traženju uskrsnih jaja, pisanica. Pa Donji Pustakovec je, evo, lijepo malo sređeno mjesto, puno nemate šta za dodati, imaju lijepo malo kapelu, lijepi centar koji održavamo, nadopunjavamo sa svim stvarima koje trebaju, ali ovog momenta je tu dosta onako mirno, tiho, zbog toga mislim da to je jedno lijepo mjesto za živjeti u tišini. To baš sam htjela reći, jedno mirno mjesto, a nigdje im nije daleko. A nigdje im nije daleko, je. Sveti Juraj tu je odmah. Pa Sveti Juraj, a gledajte, Čakovec je 5 minuta vožnje, Donji Kraljevec je, tako reći, 5 kilometara udaljeni. Znači, ništa ne manjka, istina Bog. Nema krčme, nema nekog dućana, ali mislim da nekad niti ne treba to imati zbog onoga mira kojega imaju trenutačno, i mislim da su naučili cijeniti taj mir koji imaju trenutačno zbog takve situacije koje imaju. I o nas u Donjem Kraljevcu. Sveti Đurđ ste preskočili. Ali... Rekla sam sad, bilo Sveti Đurđ. Da, usput. Ali dobro. Usput, ja rekao, tu smo odmah Svetom Đurđu. Ali ima jedna još jedna interesantna stvar. Od ta tri mjesta se, evo, uveo optički kabel. Uh-huh. I u Palinovci, Sveti Juraj i Donjem Pustakovcu. Sljedeći je Donji Kraljevac, ono što sam kazao, što je dogovoreno s Tekomom. Nadam se da prema dogovoru koji imam ili prema onome što je želja i Tekoma i nas, da će iduće godine biti Donji Hrašćan i Hodošan isto tako pod optičkim kablovima. Problem je u infrastrukturi. U Hodošanu i Donjem Hrašćanu nema infrastrukture i to je ono gdje zapinje ovog momenta, jer to su puno veće ulaganje, investicije i tako dalje. Ovdje samo postavljaju kablove kroz postojeću infrastrukturu i puno je lakše napraviti. Kažem, nadam se da će to biti riješeno i u ovim dvijema mjestima, ali sljedeće godine tek. Znači, još malo strpljenja, da. Pa nadamo se da će biti. Da. A sam Donji Kralj, za ovo što ste spomenuli, pa gledajte, to ima puno stvari. Čekamo dvije građevinske dozvole, to je za prijelaz preko pruge, u stvari tri građevinske dozvole koje bi trebali biti u roku neki mjesec dana gotove. Prijelaz preko pruge, Murska ulica, pješačku stazu i za sređivanje parka, odnosno onog autobusnog famoznog okretišta, što smo uspjeli konačno riješiti da dobijemo građevinsku. To će biti negdje za 2-3 tjedna gotovo isto. I čim dobijemo građevinsku dozvolu, krećemo u pripremne radove ili u radove da to napravimo. Bez obzira na fonda i sve ostalo, to nisu neki veliki iznosi, a predugo se čeka da se to ne napravi s jedne strane. Tu je isto tako igralište
gdje ćemo, evo, kandidirali smo jedno dječje igralište na tom dijelu i isto tako stavit ćemo opločnike oko košarkaškog igrališta, s time da ćemo isušiti dio betonske ograde, ono koje se ruši, to je onaj istočni dio prema novom naselju. To bi trebalo biti priprema kao priprema za buduće radove i najvjerojatnije ćemo skinuti travnatu površinu dole sa onog pomoćnog famoznog igrališta koje je ovog momenta travnjak, da uzgojimo jednu lijepu mladu travu gdje mogu se djeca igrati, trčati, odigrati nogomet, jer nam je igralište preopterećeno, ne znam da li to vide ostali, ali naše igralište je preopterećeno sa školom nogometa, sa nogometnim klubom Donji Kraljec i još nogometni klub Goričani igra svoje utakmice gore i jednostavno vi od kopački ne vidite više, tako reći, travu. Moramo osloboditi bar za treninge, napraviti neko dodatno igralište gdje će biti škola nogometa i sve ostalo što će se dešavati gore. Eto, to je baš Zekić za posjeta Cirkovljanu prošlog tjedna istaknuo, da je malo djece na igralištima, da treba djecu, tu se možemo pohvaliti da djeca ipak dolaze i da ih ima. Evo, mi možemo se pohvaliti stvarno sa ovom školom nogometa gdje je kupilo veliki broj djece, možemo se pohvaliti i sa dječjim igralištima koje su popunjene svim naseljima. Evo, sad sam bio u Palinovcu, to je bilo desetine djece, bio sam u Donjem Postakovcu, isto desetine djece na pisanici, igrališta su puna i to je jako lijepo vidjeti, dok vidite mlade ljude s djecom da se igraju, to znači budućnost naselja, budućnost sela. Da, i druženje koje onda daje potporu za neku drugu suradnju. Da, imaš volje raditi. Da, super, lijepo. Da. Krenula je, odnosno nastavlja se i u ovom mjesecu, kao i prošlom mjesecu, uređenje svega onoga s proljećem, rekli bismo, aktivno je na sve strane. Pa ako mislite na rezidbu, ovo što zaobilazite na glavnoj cesti, mislim da sad završavaju kompletnu rezidbu tih ukrasnih stabala. Košnja je počela čak možda jedno 15 dana prije nego prošle godine. Evo, prije Uskrsa dva tjedna smo počeli sa košnjima, Uskrs je dosta rano i sva sreća smo počeli, evo, držimo pod kontrolom naše parkove, naše centre naselja i još uvijek se nekad mučimo, pa mora stvarno ono, dobro se dečki truditi da imamo parkove kako treba biti. Zelenjeva, drva, drveća i svega toga je dosta posuđeno kroz općinu, kako je preživjelo, hoće li se nešto još dodavati? A ovog momenta mislim da je ove godine do jeseni sigurno neće ništa. I imamo dosta zelenila, ima još neke ulice koje bi trebali pokriti, ali smo možda, bilo je lakše raditi te aleje, sve ostalo, dok nije bilo neki veliki programa, veliki projekata gdje smo bili zauzeti vremenski. Tu prvenstveno i mislim na sebe, jednostavno više trošim vrijeme na projekte nego na izgled naselja i sva sreća što smo uspjeli to napraviti onog momenta dok smo radili pripreme projekata, jer sad više to bi jednostavno stajalo i čekalo neka bolja vremena. A sad imamo i sad samo održavamo. I sad je već, možemo reći, i u dobroj fazi. Da. Cvate, neku, evo, veličinu već ima. Evo, ulica lijepo je Murska, za vidjeti. Murska je u cvatu sad, trešnje. Baš je lijepo. Evo, imamo stupasti javor koji je prekrasan u Ludbreškoj ulici, imamo agaciju ukrasno u Čakovićkoj, u ostalim naseljima isto tako, svakom naselju imamo nešto posađeno. Planirali smo, evo, to je ono što sam kazao, ne stignemo sad planirati od ove stvari koje radimo. Donji Postakovic i Sveti Juraj su nam jedini ostali bez neke aleje, ali mislim da ćemo to nadoknaditi u budućem vremenu. Eto, i to ćemo odraditi, pa će biti tamo onda isto proljetno krezanja. Mi ćemo napraviti jednu kratku pauzu, pa nastaviti dalje s aktualnostima u općini Donji Kraljevec. Načelnik općine Donji Kraljevec, gospodin Miljenko Horvat, danas je s nama u Radio Sinjaku. Malo smo prošetali ovako lijepo proljetno kroz naselje općine Donji Kraljevec, čuli kakve su aktualnosti. Tema koju smo prošlog mjeseca imali bili su ti planovi, radovi na kanalizaciji. Od svega navedenog, 4 kanalizacije, što se realizira u ovom trenutku? Pa, od kanalizacije, evo, sklopljen je ugovor za kanalizaciju u
našim stambenoj zoni kod zdravstvene ambulante gdje nam fali kolektor. Isto tako, evo, javna nabava je napravljena za proširenje pročistača i priključenje Goričana, znači Gorička kanalizacija na, ili aglomeracija Donji Kraljevec Gorčan, popularno zvano, gdje će se spojiti Gorčan na taj novi pročistač. I odošano se radi rekonstrukcija novo izgrađene kanalizacije, što je ono, nasmijao sam se smiješno malo jer su napravljeni, novo je napravljeno i sad radi rekonstrukcija toga, stare je već jedan mjesec dana sigurno. Tako da rade se tri kanalizacije ovog momenta i da, nadam se da će biti puno bolje napravljen nego što je napravljen prema osnovnoj školi Hodošan. Eto, pa nadamo se da će to biti dobro. Kad smo u tom proljetnom ritmu, onda tu općina Donji Kraljevec, osim što ima i puno naselja, ima i više groblja, tu je isto proljetni poslovi održavanja. Pa gledajte, normalno održavanje groblja, nemamo ništa, nikakve radove dodatne. Na jesen planiramo neke radove, to je završenje nekih stvari i Hodošan u Donjem Kraljevcu. Donjem stvari Svetu Juru Trnju groblju, tu bi morali ogradu staviti, tu tražimo evo troškovnike i te stvari radimo da možemo javno nabavu napraviti da ogradimo novi dio groblja i mislim da ćemo to isto krenuti negdje 6. mjesec ne prije. Znači bit će rado i na groblju, samo malo kasnije od proljeća. Spomenuli ste i na sjednici poljske puteve. A poljski puteve ovog momenta se zavažuju. Greder je prošao, on je porano i mislim da je dobro ga posao napravio. I sad ide se zavažati samo gdje su ostale rupe i te stvari, da se poravna, da to ipak malo slegne. Problem je još uvijek i bit će problema jer stvarno veliki traktori prolaze kroz naše puteve. Jako veliko opterećenje na makadam i tako. Koliko god možemo napraviti, mi popravimo puteve i složimo, ali svake godine se to ponavlja. Rekli bismo jedva za jednu sezonu. Pa niti ne za jednu sezonu. Evo, grederom smo prošli pred mjesec dana, putevi su bili ravni gdje god smo prošli. Evo, sad se opet već javili rupe, sad ćemo poravnati sa šodrom friškim, onda ćemo vidjeti na kraju što ćemo na jesen. Idemo sad na jednu veselu temu. Ovog nas tjedna čeka kam, ovog vikenda tu u Domu kulture grada Preloga već su spremne predstave, a sprema se i predstava Kuda općine Donji Kraljevec, Pismo Magdalena i ekipa rade svakodnevno ovog tjedna, vježbaju. Dvije godine, nekoliko godina unatrag imali su dobre rezultate. Kaj očekujete ove godine od njih? Pa gledajte, dobar nastup i dobri rezultati su razlika. To uvijek ovisi o žiriju. Prvo, ne da žiriji su uvijek bili više subjektivni nego objektivni. Ali svi, ne samo ne mislim da su nešto loše napravili. To uvijek ovisi o nekom trenutku, što ti se dopadne, što ti se dopadne. A nadam se da će biti lijepa predstava isto kao što je bila prošle godine. I nadam se da ćemo ići i na državno natjecanje kao što smo išli prošle godine. Da, prošle godine su žalili za Emilom, onda je mladi glumac uskočio i dobro se nosio sa time. Ostala ekipa je bila puna, sad se Emil vratio i cure su jako sretne, čujem. Danas idemo vidjeti kako to oni rade, da ih malo posnimamo, pa nadamo se da će imati dobru prođu. Pa ja se isto nadam jer stvarno su dobri i vole to raditi, što je najljepše, oni to rade sa srcem. Ne rade zbog toga jer moraju, nego rade zbog toga jer vole. Da, da. Jedino ima jedan problem, Magdalena ne bi se odlučiti koliko bu predstava trajala. Ali dobro, bili sve jedno nam je, zadnji smo, pa onda subota je posljedna, da, tako da kojih želi da vidjeti može ove subote od 20 sati doći u Dom kulture i Kut općine Donji Kraljevec, dramska sekcija, predstava Pismo na kamu, a onda nadamo se i dalje od toga, ne? Evo, prošle godine u Selcu. Da. Ove godine ćemo vidjeti. Da, vidjet ćemo, nek se dobro prezentiraju i lijepo dobro provedu na samom kamo, onda dalje nek bude kako bude. Kako da bude. Tu nam je i uskoro dani općine, istina da ćemo se do tada sresti, ali već polako planirate ili brzo planirate? A gledajte, vrijeme tako brzo prolazi da jednostavno one planove koje smo imali zastarijevaju u trenutku. Tako da planiramo dane općine, mislim da smo koncept napravili,
Ove godine nećemo imati neko zvučno ime od pjevanja. Imat ćemo međunarodnu smotru folklora koji će biti jedno 6-7 vanjskih folklornih grupa od Italijana, Mađara, Bosne i Hercegovine i ne znam otkuda sve ne. Isto tako, znači to će biti poslijepodnevni program. U nastavku programa će biti grupa Vulkan koji će svirati i napraviti, ja se nadam, jednu dobru feštu za sve koji će biti prisutni tamo. A za građane predviđamo, evo, i za sudionike međunarodnog toga susreta, kotliće koje bi naše udruge trebali skuvati kao što smo imali prije korone. Danas je dobrom druženju i poslije toga, evo, dogovaram još jedno iznenađenje, ne bih htio sad izlaziti van dok ne dogovorim sve do kraja, s time da se nadam da će sve što će biti tam biti besplatno. Uh-huh. Znači, od jela, pića i svega ostaloga, jer imat ćemo dosta gosti i onda nam je uvijek problem kako goste odvojiti od one koji moraju plaćati. A sve skupa, ono što smo platili jednog pjevača, ćemo platiti sve troškove koliko se pojede i popije na takvom jednom lijepom događaju. I najrađe bi bilo da bude puno naših ljudi iz općine i okolice, nije bitno, naši Međimurci, da se nađemo i da napravimo jednu dobru feštu zajedničku. Znači, čekaju nas lijepi dani općine, nadamo se i dobrom vremenu i mogli bismo reći sad konačno, već nakon te korone bit će onak baš slobodno. Slobodno, evo, više korona niko ne te spominje, rijetko kad se spominje. I nadam se da će to biti stvarno ona prava domaća atmosfera gdje se svi poznamo, gdje svi uživamo od muzike, od predstave, od dobrog jela, od dobrog pića i svega ostaloga. Krasno. Do tada ćemo se još sresti pa ćemo onda razgovarati o programu i o svemu ostalom. Jesmo li možda nešto zaboravili spomenuti? Ima kakvih obavijesti? Pa mislim da nismo. Hitnih prijava. A da, ima jedna. Dobro, još ste malo premladi. Dakle, ove subote, ove nedjelje nam umirovljenici općine Donji Kraljevec imaju svoju godišnju skupštinu u 19 sati u hotelu Kralj. Da, to znam. To bude sigurno išli, ne? A to mi je pod obavezom. No, pa to velim, zato velim. Ali niste užitak da se nađe s ljudima. Dakle, svi su pozvani u 19 sati u hotel Kralj. Prijave su obavezne kod svojih povjerenika, a vozit će i autobus iz Pustakovca. Besplatno, da, iz Pustakovca, u 18 sati. Iz Palinovca kreće u 18 sati. Znači, to nam je događanje ovog vikenda. Ima još kaj? Jedno događanje. Ostalo ćemo najaviti još do vikenda. Načelniče, hvala vam lijepa. Hvala puno lijepa uspjeha vama u radu. Vidimo evo, se za mjesec dana. Pozdrav. Također.